To je slika stara kao vrijeme samo. Bebu povijenu bijelo isporučuje Roda. Baš slatko. Ali mi ovdje na Rodagori dostavu beba shvaćamo ozbiljno. Razotkriću vam naš unapređeni pogon za izradu ljudskih beba. Usavršili smo i modernizirali taj proces provodeći nultu toleranciju na greške, naš brend. Kombinacija najnovijih tehnologija i 75 godina teško stečenog iskustva. Naš novi proces opisan je kao savršen, precizan, bez mane, idealan, besprekoran. No problemo, bezgrešan, ne može omanut, sušta suprotnost Titaniku. Trudimo se samo da bi vi čuli 4 najvažnije riječi ljudskog jezika. Gu, gu, ga, ga. Zato, kad trebate dobiti bebu, računajte na Roda servis dostave. Smisli plan, slijedi taj plan, uvijek isporuči. To je to. Or ne. My bad. Hey, yeah, yeah, yeah. Ah, ah.